krokodili ne dolaze ovamo, bit će na sigurnom. Moramo li, majko? Zar ga ne možemo još malo zadržati? Pa on je moj brat. Čula si za faraonovu zapovjed? Svi novorođeni dječaci moraju umrijeti, samo bi ga budale zadržale. Sretne budale. Ako ga ne budu krokodili, naći će ga čagljevi. Bolje čagljevi nego faraon. Spusti ga, Mirjam, stavi košaru ovamo. Mirjam, faraonova kći dolazi ovamo na kupanje. Ne brini se. Ovamo, k meni! Brzo, dođite svi! Što je to ispod šaša? To je djetešce, veličanstvo! Pa to valjda znam, glupačo. Ali čije je to dijete i što tu radi? O, mališan, bez imena, bez ikog svoga. Žao mi je jadnog djeteta, napuštenog i posve samog. Ne brini se, mališa, mali moj si je, onaj tko potječe iz vode. Struje su te donijele u tvoj novi dom. Danas nema kupanja, svi natrag u palaču. Majko! Hvala ti, hvala ti. Ne, ni govora, nikada! Ali oče, ja sam ga našla, a tako je sladak i umrijeće ako mu ne pomognemo. Da, rekao sam ne, Ajša! Ali oče... Čeri, ovo je seljačko dijete, svatko to vidi. Ali tako je lijep, a i pametan, to se odmah vidi. A i bio bi Ramzes divan drug u igri. Ajša, tražiš od mene da iskvarim egipatsku kraljevsku krv pučaninom. Nitko se ne bi usudio. Oče, molim te, znam da si ispod te velike, grube vanjštine dobar čovjek. Dobro, ali mora biti odgajan kao egipatski kraljević. Nitko ne smije saznati istinu, osobito ne on. Plemenita kraljevno, riječ je o djetešcu. Kojem djetešcu, djevojko? Onom koje ste izvukli iz rijeke, u košari. Odakle znaš za to? Samo moje dvorske dame to znaju i otac. Govori. Bila sam u blizini kad ste ga našli. Gospodarice, ne toliko je se egipatskoj kraljici da se sama skrbi za dijete. Pa ako vam treba dadilja... A ti znaš za takvu ženu? Dovedi je k meni. Vas dvije ste Izraelke, zar ne? A dijete? O, izraelski dječačić, a ipak živ. Kad bi moj otac to znao, dao bi ga odmah ubiti. Tako si dražestan. Spasit ću te. Farao neće nikada saznati. Nađi hranu, smještaj i prikladnu odjeću za dadilju mladog kraljevića Mojsija, a i za kuharičinu novu pomoćnicu. Gospodar sunca, stvoritelj svega pod suncem. Tko je tako velik kao Ra? Sada gledam svog slugu, Ramzesa od Egipta. Great life we have, a wondrous affair of magic games and escapades. There's excitement in the air. Oh, what a life we have, so fun and full of style. We're cruising down the Nile, chasing crocodiles. It all just makes me smile. From the time that they were born, they had no cares, no scorn. Their life was a parade, boy, they
palace takes all week. The servants are sick sports, they give father good reports. Even though we're always bad, even though we drive them mad, I love this life of mine. Someday these two will rule lands as far as we can see. The greatest kingdom in the world will fall upon his knees. I hope they will protect us. I hope they will inspire. I hope we can have lots of cake. And then can we retire? What a great life we have, a wondrous affair, with torches burning bright and dancing every night. We stumble off to bed with music in our head, And all night we dream of tomorrow's schemes. Oh, I love this life of mine. There's no one else I'd rather be. The golden sun shines its light on me, And golden is the life I lead. Oh, I love this life of mine. Kako je samo veličanstven naš Egipat! Trkujmo se do rijeke, Mojsije! Faraone! Stani! O! Hvala ti, Mojsije, spasio si me. Kada bude gotov, bit će to najveći i najveličanstveniji hram u cijelom Egiptu. Samo što ću ostarjeti ako ti ljeni prostaci nastave raditi ovako sporo. Hej! Hej ti tamo! Potjeraj te neradnike ili ću ja doći i učinit ću to umjesto tebe! Čuješ me? Ramzes, da li ikada razmišljaš o njima? Njima? O čemu ti pričaš? Ko su oni? Odakle potječu? Zašto bi bili naši robovi? Jesi li ikada... A ti si mi baš smiješan, brat Mojsije. Oni su Hebreji, Izraelci. Došli su u Egipat prije više stotina godina. Vjeruju samo u jednog Boga, ako to možeš zamisliti. A robovi su zato što moj otac kaže da su robovi. I to je sve što čovjek treba znati o tim provisvjetima. Ja se samo kad pitam, zašto se neki ljudi pate, a drugi... Dobro, reći ću ti što trebaš činiti, mali brate. Mislim da bi trebao otići i upisati se među Izraelce. Proučiti ova velika pitanja iz prve ruke. Izbliza. Da, možda bih trebao. Ja ću ovdje preuzeti Ahmede. Ti idi pogledati druge. Ali vaše veličanstvo, pa ovo nije posao za vaše čiste ruke. Doista mislim da se trebaš vratiti u selo i nabaviti novi bič. Ja, naravno da, novi bič, da. Gdje pronalaziš snagu da radiš cijeli dan? Kada čovjek nema izbora, Bog mu daje snagu. Daj da ti pomognem. Ovo je uistinu težak teret, čak i za nekoga kao što sam ja. Mojsije, što radiš tamo? Pa samo im pokazujem kako se pravilno nosi kamenje da tvoj hram bude dovršen prije nego ostariš. Daj, pomozi mu! Ko vam je rekao, vi psi, da je vrijeme za odmor? Sunce zalazi kad ja kažem da zalazi. Vi prljavi izraelski psi! Dosta je toga. Obavljam svoj posao. Faraon je njime zadovoljan. Ovo voli Faraon.
da niste egipatski kraljević, da ne nosite taj... Sada sam nitko, kao ovaj rob. Još nikoga nisam udario nikad. Mojsije, moraš pobjeći. Uzmi njegovog konja. Faraon ti ovo nikad neće oprostiti. Otkriće tko si. Ko sam zaista? Reci mi, ti me poznaješ cijeli život. Ko sam ja zapravo? Ti si Izraelac. Ti si moj sin i Mirjanin brat. Odlazi, dijete. Spašavaj se, odlazi. Hej! Oh! Odlazi. Odlazi s Bogom. Pa, jako mi je žao. Obojica ste dobro živjeli. Ja sam za cijelo dobro živio. A sada ovdje u pustinji skapavamo od gladi jer se nisam znao suzdržati zbog nasilja nad nedužnima. Oprostite mi. Evo ih dolaze, čeri starog Jitre. Mislio sam da su već shvatile. A ovo je jedini izvor vode na daleko i na široko, a? A iste su kao i njihov otac Tvrdoglave. A ne, koze ne smiju, ne na ovom zdencu. Što je s ovima ovdje? Ovo su naše koze, to je drugo. Gospodo, upravo sam prisvojio ovaj zdenac. Zapravo, prisvojio sam cijelu oazu. Ne možeš to učiniti, voda pripada svima. Zbilja! Nije li malo prije bio samo njegov? Samo smo se malo šalili s djevojkama. Malo prijateljske zabave. Nije istina. Uvijek nas otjeraju s vode. Tako, dakle. E pa danas ja tjeram vas. I to će biti moja zabava. Šteta što nisam bio tamo. Tako mi očevog groba. Ne bih tim huljama dopustio da se tako jeftino izvuku. Kažem ti, ne. Dohvatio bih batinu objema rukama i bandu dobro izmlatio. Znaš? Njih su bila 10, a ja sam, premda sam imao izvjesnu pomoć. Moj si je, prijatelju, zaboravio sam što si rekao, odakle si. Nisam posve siguran. Ne znam čak ni gdje sam. Dopusti da ti zaželim dobrodošlicu u Midijanu. Govoriš kao Egipćanin. Ja sam Izraelac, Hebrej. Znao sam, uvijek prepoznajem Izraelca. Da moj si, ako nemaš odrešen cilj putovanja, ostani i pomozi mojim kćerima čuvati stada. Svega imam previše kako koza, tako i kćeri. Važno je da shvate da si ti gospodar. Razumiješ, ti si otac jarac, kralj ovan, vladar stada. A sada okupi stado. Okupiti? A gdje? A bilo gdje. To je samo vježba. Krenimo, ovce! Naprijed, koze! Iš! Hej, čekajte, vratite se ovamo! Natrag! Pomoć, šta je ovo? Skidajte ovo se mene, istirajte ovci iz moje postelje!
Mojsije, Mojsije, Mojsije. Evo me. Ne približavaj se. Skini sandale, stojiš na svetom tlu. Mojsije, ja sam Bog tvojih otaca, Abrahamov Bog, Izakov Bog, Bog Jakova. Vidio sam kako moj narod pati u egipatskom ropstvu. Čuo sam kako zaziva moju milost, traži utjehu i spas. Ne kanim to više trpjeti. Odabrao sam tebe za vođu. Mene? Ja sam samo pastir? Otići ćeš faraonu. Reći ćeš mu da sam naredio da oslobodi moj narod. Ja? I izvest ćeš ih iz Egipta u zemlju gdje teku med i mlijeko. Kanansku zemlju koju sam namijenio njima. Ali ti ne razumiješ, ne mogu otići u Egipat, vjeruj mi, faraon me neće nikada poslušati zbog onog što sam učinio. Odabrao sam tebe. Ne boj se, bit ću uz tebe od danas nadalje, čak i na faraonovom dvoru. On nikad neće osloboditi Izraelce, nikad. Čuo sam kad je to rekao. Odlazi sada, Mojsije. Sutra počinje tvoje putovanje u obećanu zemlju. Sutra? Gospode, što ću reći svojem narodu u Egiptu? Što da im kažem? Bog te je poslao da ih odvedeš u domovinu. Idi sada. Ne znam kad ću se moći vratiti. Trči natrag u Egipat na riječ grma. Grm mu govori, grm! Zašto ne pričekaš da čuješ što ti imaju reći deve? It takes faith to follow destiny. It takes courage to believe. I will find the faith and the courage to be the man I'm called to be. It takes faith to find where you belong. It takes courage to journey on. I will find the faith and the courage to follow God, though the road is long. Do I dare to trade this life, leaving everything I know, for the dangers up ahead, on a dark, untraveled road? I will have faith to face the great unknown. I will have faith to take this journey on. When my courage fails and I feel afraid, I will stand strong. I will have faith. I will have faith. One day you're just a simple man, following a simple plan. When you feel a flame rising in your soul, you seize the moment, brave and bold. Yet do I dare to trade this life, leaving everything I know, for the dangers up ahead, on a dark, untraveled road? I will have faith to face the great unknown. I will have faith to take this journey alone. When my courage fails and I feel afraid, I will stand strong. I will have faith. I will have faith. Oh, I will have faith. I will have faith. Gospod Bog Izraela, Bog Abrahama, Izaka i Jakova, poslao je egipatskog kraljevića da nas povede u slobodu. On je uhoda. On je faraonov brat. Eto od koga šalje, kako bi im dao izliku da nas sve pobiju. Sine, imaš li kakav dokaz Božje volje?
Dokaz? Dokaz? Ne možeš očekivati da ti vjerujemo na riječ. Pa vidio sam... Slušaj, hoćeš li povjerovati meni na riječ Mišelu, Jiftah, Zaharija, Eleazar? Svi me poznajete od rođenja. Ovo je moj brat Mojsije, moj brat, a on ne laže. I kunem vam se za to. Dokaz? Daj nam dokaz! Od nas da stavimo živote na kocku na riječ Ramzesova prijatelja bez dokaza. Ovo je očigledno veliki čarobnjak. I faraon ima svoje čarobnjake. I svi oni mogu štapove pretvoriti u zmije. Onda idem faraonu. Pastir iz zemlje Midjan želi vidjeti gospodara Ramzesa II. Vidi, nakon tolikih godina. Izgledaš jako dobro, brate Mojsije. Valjda ti godi pustinska klima. Imaj na umu da nisam zaboravio ono s nadglednikom. Morao bih pozvati stražu da te baci u tamnicu. Ali nećeš. Nećeš se usuditi jer ti ja donosim poruku od Boga. Ma nemoj, koji je to Bog? Izraelski Bog. Jedini Bog. Dakle, tako. Ti si se doista pridružio robovima i prihvatio besmislicu o jednom Bogu. A što te uvjerilo da postoji taj Bog? O, vrlo dobro, brate. To je vrlo dobro. Čarobnjaci! Čarobnjaci! Gledaj, Ramzes, izraelski Bog ti kaže, pusti moj narod da ode. Mojsije, egipatski faraon nije zmija koju može pojesti proizvod čarobnjačke vještine. Mojsije, mislim da tvom Bogu treba pouka. Ramzes, jedinom se Bogu ne ruga. Vrati se, Mojsije, svom ljenom tvrdoglavom narodu i reci im da im u budućnosti više nećemo izdavati slamu za ojačanje opeka za moj novi hram. Pronalazit će slamu gdje mogu, a ipak će morati proizvesti istu količinu opeka svakoga dana. Možda će to ispuniti njihovo slobodno vrijeme i spriječiti ih da trate moje. A što se tebe tiče, brate Mojsije, moram reći da me se dojmila tvoja novo otkrivena darovitost. Sve mi se čini da ćemo uskoro trebati novog dvorskog čarobnjaka. Ako te zanima, ima u tome budućnosti. Ali ti nema budućnosti kao glas izraelskog Boga. Ramzes, ti još nisi čuo glas izraelskog Boga. Vidiš što si učinio? Nije Mojsije ništa učinio, nego faraon. Mislili smo da nam nitko ne može više zagočiti život nego što jeste, ali je tebi to uspjelo s tim zmijskim čarolijama. Nismo trebali slušati ni jednog od vas. Čekajte malo, uvjeravam vas, faraon će to požaliti. Jako. Ne toliko koliko mi. Dosta je. Arone, šalji Ramzesu poruku. Reci mu neka dođe na obalu Nila sutra u zoru. I reci njemu i kraljevni Ajši da dođu na mjesto gdje me našla. Ona će se sjetiti. I vi ćete doći tamo, u zoru. Ajde, Mojsije, još nikad nisam tako rano ustao da vidim kako netko pravi budalu od sebe. Ajde, izvedi taj svoj trik pa da završimo s tim. To nije trik, Ramzes, vjeruj mi. I ja to ne želim učiniti. Ajde, Mojsije, pokaži mi svojega Boga. A vi, tupavci, pozor. Da, presvetli. Da, faraone. Da, gospodaru.
posao. A daj šta, daj mi ovo. Sada u cijelom Egiptu nema ni kapi pitke vode. Pusti nas da odemo, Ramzes. Neka bude. Ali pod uvjetom da ih povedeš sa sobom. Mojsije, uspjeli smo! 400 godina ropstva i gledaj sada! Uspjeli smo! Slobodni smo! Gdje su čarobnjaci Mojsije i Aron? Mi nismo čarobnjaci, ali smo Mojsije i Aron. Doći ćete sa mnom, gospodaru Faraonu. Čekajte nas kod palače. Ne bojte se. Nikada se ne smijete bojati. Predomislio sam se. Jako mi je stalo do tvojih Izraelaca, Mojsije. Trebam njihov rad, njihovu marljivost. Bez njih Egipat više ne bi bio isti. Jednostavno si ne mogu priuštiti. Bog je već pretvorio Nil u krv. Da, ali ti si je opet pretvorio u vodu jer si kao uvijek zaslužan. Mojsije, reci Bogu da možemo iskopati bunare ako moramo. Možemo se kupati u vinu ako moramo. Moji Izraelci ostaju ovdje. Gledaj, tata, žabe, gledaj ih! Mojsije! Pakirajte se. Odvedi svoj narod i svog boga iz žabe. Odlazite! Ramzes, hoćeš li održati riječ? Rekao sam ti da hoću. Idi, odlazi van! Mogao bi imati malo problema, samo malo. Pokušaj ih bržiti, imaju okus kao pilić, znaš. Veliki faraon ponovno je razmislio. Ali običao je da možemo otići. Pa dobro! Onda svi ostali natrag na posao! Dopustimo narodu da ode. Ne, sve dok ja i moj sin gasimo ovu zemlju. Hoćeš li sada povjerovati u moć jedinoga Boga? Nikad! Ramzes, molim te popusti dok još više ne razgnjeviš našeg Boga. Održi svoju riječ dok tvoj narod još više nije nastradao. Ne srdi me, Mojsije. Ja sam Ramzes i ne dam što je moje. Ramzes, samo zbog tebe Egipat pogađaju ove pošasti. Molim te, smiluj se svom narodu. Tvoj narod ima sreću što njegov Bog nije slabić kao ti. On zna da moju volju ne može slomiti samo žabama i kukcima. Ramzes, bili smo braća u kolijevci. Ne možemo prestati biti braća, čak ni sada. Nikad nismo bili braća. On je tvoj brat. Povedi ga i gubite se. I reci svom Bogu umjesto mene da trati vrijeme. Nijedan Izraelac neće napustiti Egipat dok sam ja živ. Neka samo pretvara vodu u krv, prašinu u muhe, dan u noć. Ti si to rekao, Ramzes. Što je ovo? Ovo je tama, Ramzes. Tama u tvojem srcu. Oče, naredi da prestane! Vrati svjetlosti, ja se bojim! Dobro, dječače, zbog tebe. Tata, sunce! Gospodar Faraon povukao je svoje odobrenje da napustite Egipat. Raziđite se, natrag na posao! Raziđite se ili napadamo! Brojim do 3. 1, 2...
Mir! Slušajte me! Otićemo, pobočiće. Molim te samo jedno, da odneseš ovu posljednju poruku svom gospodaru Faraonu. Daj mi poruku! Slušaj moje riječi. Ove noći Bog će proći egipatskom zemljom i od svake obitelji naših tlačitelja uzeti prvorođeno dijete. Narode Izraela, idite sada svojim domovima i pripremite se za odlazak iz ove proklete zemlje. Sutra u ranu zoru započet ćete putovanje u Kanaan, zemlju meda i mlijeka, kako sam vam obećao. Ne možeš ući. Bog ili zao duh, ne možeš ovamo ući. Ja sam egipatski faraon, ja sam i sam Bog i kažem ti da ne možeš ući. Gospode, smiluj se. Zar nema drugog načina? Zašto uvijek moraju patiti djeca? Gospode, u svemu sam provodio tvoju volju. Moramo li steći slobodu po takvoj cijeni? Ramzes bi zacijelo popustio i bez ovoga. Egipćanima su djeca dragocjena isto kao i naša nama. Gospode, ne mogu spavati. O sine moj, Gospodaru, je li sve ovo uistinu nužno? Sva vaša najbolja vojna kola, vaši najbolji zapovjednici, zbog odrpane robovske rulje? Vodi ih veliki čarobnjak, jest, nužno je. Veličanstvo, previše se trudite zbog tako tvrdoglavog naroda. Rade marljivije od generala, jedu manje.
Gospodaru, kad je riječ o čarobnjaku, ako se bude opirao, mislim, moramo li ga i onda... Opirao se on ili ne, čarobnjak mora umrijeti. Razumijete li? Razumijete? Dobro je, mama, dobro je. Ima okus kao ne znam kakav ima okus. Ovo je izvanredno. Ne znam što je ovo, ali je odlično kao pogače koje ti pečeš. Uzimajte, kušajte, to je Božji dar. Ljudi, baš je dobro. Ovo vjerojatno jedu u raju. Mojsije, uskoro ćemo morati podići logor. Djeca se trebaju odmoriti. Zibora, prestani i prisloni uho na tlo. Hajde, oslušni tlo. I ti, Aron. Zvuči kao pjesak. Konji. Kola. Barem nema zmija. Mislim da čujem more. Oni se ne odmaraju. Malo brže ako možemo. Zemlja meda i mlijeka nas očekuje. Što sada, Gospode? Pogledaj svoj narod. Poslušali smo sve tvoje zapovjedi, a to nas je dovelo do Crvenog mora. Iza nas su Egipćani. Ne možemo ga zaobići, ne možemo preplivati i ne možemo se boriti. Što sad? Osti nas ovamo da umremo, a mogli smo to isto učiniti u Egiptu. Vratimo se natrag, možda će faraon bolje s nama postupati. Nikada! Umrimo slobodni! Gdje je sada izraelski bog? Posvuda oko nas. Izveo vas je iz ropstva, nahranio u divljini. Zar mu ne možete i sada vjerovati? Kako? Što ćemo? Evo i dolaze. Slijedite me, narode Izraela, slijedi me! Presjecite im put! Za njima! Naprijed! Za njima! Veličanstvo, savjetovao bih vam... Gospodaru, bilo bi najbolje kad bi... Naprijed! Naprijed! Gospode, moj narod ne može dalje bježati. Moramo se suočiti s njima ovdje. Naprijed! Naprijed!
nas. Čudo, Božje čudo. Velika je Božja moć. Ovo je fantastično, da. Zašutite! Zašutite! Bili su ljudi! Naš je Bog volio i njih! Šutite! Nisu svi zaslužili smrt. Idemo. Moramo prijeći još dio puta prije počinka. Mojsije, dobro si vodio moj narod. O Bože, ne znam koliko daleko moramo još putovati. Ne znam kakve su još gore i pustinje pred nama. Ne znam koliko još mora moramo prijeći, koliko će nas faraona progoniti, koliko će nas stradati na putovanju. No dok god postojiš ti, Bože, da nas vodiš, slijedit ćemo te. I po danu i po noći slijedit ćemo te, Bože moj. A kad me tu ne bi bilo? Pošli bismo te tražiti dok te opet ne nađemo. Jesu li svi spremni? Onda krenimo u obećanu zemlju!